Poštovani gledatelji, želim vam dobro večer. Gledate emisiju Aktualna Hrvatska. Naš večerašnji gost je gospodin Đuro Glogoški. Ja vam želim dobro večer i dobro došli u naš zagrebački studij. Dobro večer, hvala na pozivu. Pozdrav vašim gledateljima. Gospodine Glogoški, 200 je dana od kada ste krenuli, odnosno dignuli svoj glas iz Savske 66. Nakon 200 dana, kako zapravo gledate na taj period i prije svega, jeste li ostali dosljedni onim motivima i onim zahtjevima koje ste imali prije 200 dana? Pa sigurno nas stav je isti. Artikulirali smo naše zahtjeve prvih dana. To je smjena bivšeg ministra Predraga Matića, njegove zamjenice Vesne Nađ i pomoćnika Bojana Glavaševića. Mnogi se pitaju zašto. Zato što nisu zaštitili hrvatske branitelje, članove njihovih obitelji, dignitet Domovinskog rata. Nekoliko stvari mogu samo vašim gledateljima kako bi bolje se upoznali o čemu se radi. Nažalost, ona najugroženija je populacija hrvatskih branitelja koja ne radi. Primala je opskrbninu iz Zakona o pravima hrvatskih branitelja. Taj članak zakona izmjenama i dopunama ukinut, prešli su u nadležnost socijale. Znači, primali su 1090 kuna kao opskrbninu, sada, nažalost, jedna dobra većina prima oko 800 kuna. Treba reći da je od 6000 hrvatskih branitelja koji su bili nezaposleni primali opskrbninu, njih 1500 izgubilo to pravo, ne može ostvariti više, a oni 4500 koji primaju tu socijalnu naknadu sada da bi primali, moraju založiti svoju kuću kao jamstvo državi, a nažalost znamo da su hrvatski branitelji u takvoj situaciji da oni imaju odgovornost. Imaju odgovornost kako su imali prema hrvatskom narodu i državi 90-ih, tako sada imaju odgovornost prema svojoj obitelji. Školovat djecu, prehraniti obitelj sa 800 kuna, u nemogućnosti da se zaposlite, nažalost, mnogi od njih podižu ruku na sebe. I u tom slučaju obitelj tog hrvatskog branitelja mora državi vratiti sav taj novac ili ne može više biti u toj kući. To je apropo onoga što zapravo cijelo vrijeme i premijer govori, a i ministar, on su predsjednik vlade, a i ministar, a to je da prava za vrijeme ove administracije, ove vlade, prava branitelja nisu smanjena. Vi i dalje ostajete pri tome, odnosno argumentirate da prava jesu smanjena. Jasno. To je i vi ste zatražili objedinjeni zakon koji zapravo bi trebali predstavljen zakon. To je samo jedan od primjera, kažem, one populacije koja ne radi. Da ne govorimo o ovim drugim pravima gdje je također smanjeno prava, recimo 145-orice, 100% hrvatskih ratnih vojnih invalida prve skupine, ukinuta su određena prava, to je onemogućeno im je da koriste određena prava nakon 17 godina. Ministar izdana rješenja, znači od institucija ove države naziva džentlmenskim sporazumom, da ne govorimo o onom dijelu gdje je, nažalost, Ministarstvo hrvatskih branitelja izdalo 60-ak rješenja korisnicima, nakon nekoliko mjeseci je povuklo ta rješenja, rekli su da je to tehnička pogreška njihove pravne službe i ti korisnici su danas ostali na ulici bez ikakvih primanja. To je ovaj dio koji je vezan uz njihove smjene. Baš iz toga razloga hrvatski branitelji, članovi njihovih obitelji koji su u Savskoj, tražili su objedinjavanje svih tih prava i vraćanje u jedan zakon. U Zakon o pravima hrvatskih branitelja iz Domovinskog rata koji treba postati ustavni zakon. Zašto tražimo ustavni zakon? Tražimo zato da se bilo koja politička opcija koja je na vlasti ne može manipulirati Zakonom o pravima hrvatskih branitelja tako da na način da svaka promjena vlasti u Hrvatskoj donosi nove izmjene i dopune zakona. Posebno još želim naglasiti ovdje, kod onih koji ostvaruju prava, nije u pitanju pravo niti traženje bilo kojih dodatnih prava, znači isključivo za one koji su bez određenog prava. Ali posebno želimo naglasiti da onaj dio koji je vezan uz Domovinski rat. Svjedoci smo u posljednje vrijeme da se pokušava izjednačiti žrtva i agresor. Da, recimo, Vlada Republike Hrvatske svojim programima ne piše više da se radi o domovinskom obrambenom ratu, već da se radi o nekim ratnim zbivanjima, događanjima s početka 90-ih. Sve više korisnika državnog proračuna, oni koji su sudjelovali u agresiji na Republiku Hrvatsku, dok se istovremeno stradalnici domovinskog rata guraju na jednu marginu. Podatak, evo, pogledajte, još je nešto više od 13000 stradalnika domovinskog rata koji nisu stambeno zbrinuti. Vlada prije nekoliko dana donosi uredbu po kojem treba, znači, stambeno zbrinuti one koji su ostvarivali stanarsko pravo u Republici Hrvatskoj. Vi ste prije nekoliko dana uputili, dakle, pri okruglom stolu koji je održan
u prošlu srijedu u Novinarskom domu, vi ste bili vrlo jasni, uputili ste poziv predsjedniku Vlade Republike Hrvatske za dijalog, za razgovor, s tim da ste naglasili, čini se da veliki dio medija čak to i nije prenio, vi ste naglasili da želite da sastanak bude otvoren za javnost. Jeste li, i dali ste rok do četvrtka, dakle ovog četvrtka, da premijer, odnosno predsjednik Vlade, odgovori na taj vaš poziv. Što ste zapravo s tim htjeli postići? Očekujete li zapravo u konačnici da bi se između vas i premijera, odnosno predsjednika Vlade, mogao dogoditi jedan konstruktivan razgovor i da će u konačnici Milanović pristati na zahtjeve koje ste ispostavili prije 200 dana? Pa samo da bi vaši gledatelji bolje shvatili o čemu se radi s obzirom da traje medijska blokada u Hrvatskoj. Znači, mi smo 2 godine pokušali razgovarati sa Predragom Matićem o problemima s kojima se susreće braniteljska populacija i članovi njihovih obitelji. Znamo da je imao svoj savjet od 17 branitelja koji je sam izabrao. Evo, u 2 godine nijednom nije sazvao taj svoj savjet. Znači, jednostavno nije postojala mogućnost komunikacije sa njim kao ministrom hrvatskih branitelja. Mi smo, kada smo došli u Savsku, uputili predsjedniku Vlade jedan dopis uz obrazloženje zašto tražimo smjene ove 3 ljudi. Nažalost, odgovor nikada nismo dobili od njega. Nakon toga smo zatražili, znači, razgovor u Vladi Republike Hrvatske. Nije nam odgovorio na taj dopis. I mi smo tada pokrenuli inicijativu da razgovaramo sa svim čelnim ljudima ovih institucija, kao i sa predstavnicima vjerskih zajednica. Bili smo primljeni u uredu predsjednice, bili smo primljeni kod predsjednika Sabora, bili smo primljeni kod kardinala Bozanića. Nažalost, nismo bili primljeni u Vladi Republike Hrvatske. Želja nam je bila da sve njih pojedinačno upoznamo sa problemima s kojima se susreće braniteljska populacija, a nakon toga da svi zajedno sjedemo za stol i pokušamo pronaći rješenje. Organizirali smo okrugli stol, vidjeli smo što se dogodilo. Predsjednik Vlade nije nam niti odgovorio. Na mediji su prenijeli kao da ste izignorirani. Da, možemo slobodno tako reći, jer ono što mislimo iskreno, a to je da se predsjednik Vlade boji istinu. Boji se istine, jer mi zašto smo tražili da i novinari budu nazočni, ne samo na okruglom stolu, već i ako budemo primljeni u Vladu Republike Hrvatske. Želimo da hrvatska javnost konačno sazna istinu, to je ono što se krije iz Vlade Republike Hrvatske. A mi javno govorimo o tome cijelo vrijeme. Da. Nakon toga zapravo dolazi reakcija i samog ministra branitelja Freda Matića. On izjavljuje da je ruka i dalje pružena. Kako vi komentirate tu izjavu? Gledajte, ako imamo 2 godine da se pokušava razgovarati s njim, nema razumijevanja, nažalost, mnogi branitelji su podigli ruku na sebe, mnogi su nam i preminuli, mogu otvoreno reći, zbog takvog stava. Jer nismo pronašli rješenje kada su u pitanju zdravstveni problemi. Mi smo mislili da jednostavno sa Predragom Matićem više nemamo šta razgovarati. Znači, nadležnost je predsjednika Vlade, u tom pogledu smo uputili predsjedniku Vlade zamolbu za smjenom Predraga Matića, njegove zamjenice i pomoćnika. Mislimo da je on svoje propustio kroz te 2 godine. Ono što je važno naglasiti, ono što mi želimo još pred hrvatskim gledateljima i svima onima koji to žele čuti, da točno sada kažemo što je u pitanju. Da li je u to pitanju Predrag Matić koji nije izvijestio predsjednika Vlade ili je to politika Vlade Republike Hrvatske prema hrvatskim braniteljima i Domovinskom ratu? To je ono što se ne želi čuti u javnosti. Da, je li imate informaciju zapravo? Je li ministar prenio premijeru sve, pa onda samim tim premijer postupa? Treba uzeti obzir da je premijer sam izjavio, ministar Matić je moj najbolji ministar. Da, ali nakon onog našeg susreta u Vladi Republike Hrvatske, kada sam izvijestio predsjednika Vlade o tome koji su problemi, on je sebi bilježio na jedan papirić i govorio da on o tome ne zna ništa. Nakon ovoga susreta u Okučanima on je tamo rekao da još uvijek ne zna zbog čega smo mi u Savskoj, 66. Pa evo, kako inače se uvijek Vladi daje 100 dana da donese neku odluku, znamo da našem predsjedniku Vlade treba malo više vremena da shvati neke stvari, mi smo zato donijeli odluku da mu damo 200 dana. Premijer, odnosno predsjednik Vlade, pristupio vam je kad ste našli zajedno na obilježavanju 20. obljetnice Bljeska. Je li to zapravo bilo unaprijed režirano? Kako ste se osjećali u tom trenutku? Pa gledajte, sigurno da je.
dobro pratimo sve što se događa i znamo da inače predsjednik vlade tako kad je u protokolu odmah napusti mjesto gdje je. Ovaj put se zadržao tamo dok njegov PR nije otrčao po novinare i pozvao novinare da će predsjednik vlade pristupiti nama. Znači, to je, po vašem mišljenju, to je njemu bilo važno u tom trenutku? Sigurno, sigurno, ali na način na koji je to napravio, znate da je njegova izjava bila da sam ja tražio da se ne, priča u javnosti o onom susretu Vlade Republike Hrvatske. Ja sam tražio tada da izađemo na poligraf, da vidimo ko je taj tko laže. I evo, potvrda još jedna je u Okučanima bila. Znači, predsjednik vlade nije došao ispred mene, pogledao me u oči, da se pozdravi sa mnom, već je ostao iza mojih leđa i pričao na takav način. Dakle, vi ste bili ispred, on je bio iza, vi ste razgovarali. Tako, iza mene nismo puno razgovarali, bio, kažem... Jel vam se on nešto pitao, kako ste, što... Uključio sam se u jednom trenutku u razgovor, vidjeli ste da i gospodin Klem tada rekao da ne treba ovdje javno raspravljati, neka nas pozove u Vladu Republike Hrvatske i da ćemo tamo onda razgovarati o svemu. Kakav je osjećaj bio? Jel vam bilo ono... Je li vam bilo drago, nije vam bilo drago, jeste bili iznenađeni, je li vam bilo neugodno? Pa sigurno, znate, kad se radi o čovjeku koji je predsjednik vlade i dođe, stane vam iza leđa, ne vidite i pokušava razgovarati s vama kakav je to osjećaj, a vi ste u invalidskim kolicima. Mislim da to je dovoljan pokazatelj koji govori samo o njemu kakav je osoba. Poštovani gledatelji, gledate emisiju Aktualna Hrvatska. Večerašnji gost nam je gospodin Đuro Glogoški, ekskluzivno ovdje u našem studiju. Gospodine Glogoški, puno događaja se skupilo ovih zadnjih desetak dana, tjedan i pol. Skup na Trgu Bana Jelačića u subotu. Ono što zapravo prvo upalo u oči nekom promatraču sa strane koji nije bio na skupu je zapravo interpretacija medija. Idemo krenuti od toga. Od nekih medija koji su rekli skupilo se par tisuća ljudi, pa do kalkulacija bilo je 5, bilo je 10, bilo je 15, bilo je 20 tisuća. Zašto? Zašto tolike reinterpretacije opet nečega što je vezano za vas? Vas uvijek oko vas je neka fama, neko reinterpretiranje. Koliko je po vašem mišljenju, evo, po vašoj informaciji bilo ljudi i zašto se medijski reinterpretira ta brojka? Pa ja neću kalkulirati koliko je bilo ljudi, ja ću reći samo da je bilo nešto više nego što su se okupilo antiprosvjednika kad se išlo protiv hrvatskih branitelja. Nešto malo više. Nešto malo više. Dobro, okej. Kakva je atmosfera bila u smislu poruke, kako je zapravo poruka koju ste poslali? Dakle, to je i politička poruka prije svega. Kako je ona zapravo odjeknula, po vašem mišljenju, i među ljudima koji su bili tu i kasnije u javnosti? Što je zapravo, što ste htjeli u osnovi zapravo poručiti? Pa evo, samo i kome, mali uvod, naravno, mali možda. Uvod. Prije svega moramo naglasiti da su na sve moguće načine pokušalo se učiniti da se taj skup ne održi. Na sve moguće načine, od reklamiranja do svega ostalog. I sjetimo se samo kada pogledamo i odobrenje koje je dalo Ministarstvo obrane, to je ministar Ante Kotromanović, da na tom skupu zajedništva nastupi klapa Sveti Jure Hrvatske ratne mornarice koja je trebala otpjevati himnu Republike Hrvatske. I nekoliko sati prije skupa oni su opozvani, ministar Kotromanović odlučio da na takvom skupu ne treba pjevati klapa Hrvatske ratne mornarice na skupu zajedništva na kojem mi pozivamo cijelo vrijeme. Sam skup vidjeli ste, mislim da ne treba dovoljno govoriti o njemu. Nažalost, i na samom skupu vidjeli smo koliko se pokušalo učiniti sve da javnost ne vidi ono što se događa na Trgu Bana Josipa Jelačića u Zagrebu, da 10 TV kuća koje prenose onog trenutka kad se gledanost povećava da dođe do prekida signala, nije slučajno sigurno. I to je još jedan pokazatelj. Ja zahvaljujem ovim putem svim kućama koje su prikazale snimku, skupa zajedništva. I naša kuća. Tako. I naravno, mi smo najavljivali da ćemo uputiti jednu poruku sa skupa. Jasno da... Ona je naravno i očekivana. Ona je bila i očekivana, naravno. To je bio i cilj. Bez obzira na to je bio i cilj uputiti jasnu poruku. Mi smo je uputili, kažem, na ovakav način da smo to povezali sa nastupom kulturno-umjetničkih društava, glazbenika i svih ostalih. I ono što je bilo za očekivati, ljudi su očekivali neku poruku. Da li ona politička nije različita sa tumačenja sada? Ono što se prepoznaje iz svega toga, kroz razgovor, evo, kroz ovih 200 dana, koliko je ljudi prošlo kroz šator, ne samo hrvatskih branitelja, već iz ostalih populacija ovog društva, postalo je jasno da ovo više nije problem samo hrvatskih branitelja.
već mnogobrojne populacije hrvatskog društva i hrvatski branitelji su morali preuzeti neku odgovornost kao što su imali i 90-ih, a to je da nešto učine za hrvatski narod i hrvatsku državu. Mi smo samo jasno progovorili o problemima s kojima se susreće populacija u hrvatskom društvu i rekli smo otvoreno da treba pronaći neko rješenje. Cijelo vrijeme pozivamo na razgovor, na dijalog, međutim vidimo da odgovore razumijevanja nema. Da li je demokratski nekome reći da se izjasni do određenog datuma, da li je za zajedništvo ili nije, da li je demokratski nekome reći datum kada ćemo recimo napraviti taj posljednji korak? Ja mislim da je. Kad pogledate u demokratskim zemljama, vlade se često mijenjaju. Izgleda je samo kod nas ostalo to da vlada mora biti 4 godine svog mandata, ali svaka vlada će trajati onoliko koliko to želi njen narod, pa tako i naš. Gospodine Glogoški, vi ste zapravo na neki način, Englezi bi rekli speak up, vi ste zapravo progovorili ste o svojim problemima, dakle problemima koji imaju branitelji, braniteljska populacija, ali ste na neki način vi vrlo rano već počeli progovarati, odnosno otvarati prostor za razgovor ili progovor o stvarnim ili ključnim problemima hrvatskog društva. Kako to, iz vaše perspektive, kad gledate, dakle, neko ko progovara, ko otvoreno zagovara i pravednije društvo i veći dijalog i tako dalje, vi zapravo, koliko mi se čini ovih 200 dana, u svim vašim istupima nikog niste vrijeđali, niste podizali intonaciju, što je vrlo... Ja se nekad pitam, jer se taj čovjek ikad iznervira, što iznervira. Vaša intonacija je uvijek stabilna, mirna, pomirljiva. Kako zapravo da gledate na to da je naše društvo bremenito problema, imamo blokirane, imamo opterećene kreditima, dugovima i tako dalje, a zapravo svi šutimo. Kao da nešto čekamo da to ili neko drugi riješi ili da to Glogoški riješi. Je li se tako mogu riješiti stvari, pokrenuti stvari Hrvatskoj koja očito ide u nekim pravcima koje ni sama ona riješi? Hrvatske branitelje se cijelo vrijeme pokušalo gurati na marginu ovoga društva da budu izvan ovoga što se događa u Hrvatskoj. Cijelo vrijeme to se to pokušavalo i sada konačno smo mi progovorili. Ali progovorili smo na način da smo prepoznali, kažem, koji su to problemi ostale populacije u ovom društvu, i od civilnih invalida, i od radnika, i od seljaka. Pa pogledajmo samo ljude koji rade, a ne primaju plaću. Pogledajmo one koji ne rade. Nitko ne pita kako prehraniti obitelj, na koji način. Tu su, nažalost, zakazali institucije. Ono, kad bi se pratilo vas, ispada da ste sindikalni aktivist. Ono, koliko ste podržali sindikata. Pa gledajte, tu su zakazali institucije ove države su zakazali. Mi kao branitelji prepoznajemo to. Ja otvoreno kažem da smo mi napravili pogrešku 95. godine kada smo se povukli. To je pogreška hrvatskih branitelja, međutim vidjeli smo da sada ne ide u dobrom pravcu, jednostavno smo morali reagirati. Rekli smo otvoreno, za svakoga onoga koji ima problema, mi znamo u kakvim su problemima i civilni invalidi, kako su problemi djeca s invaliditetom, znamo u kakvim su problemu seljaci, evo, putujući od Osijeka do Zagreba, vamo vidimo da i ono što je posijano prošle godine još nije ubrano, kako će biti ove godine, što ćemo jesti u jesen. Nažalost, naši političari imaju takav stav da oni nemaju interes. Znači, ne postoji nacionalni interes za njih, kod njih postoji stranački interes i osobni interes. To je ono što se mora mijenjati. Neke stvari se u društvu moraju mijenjati. Jedno da takav način i otvoreno moramo reći ovdje u zajedništvu Hrvatska ima budućnost. Ako budemo ostali ovako podijeljeni, što se cijelo vrijeme pokušava raditi u hrvatskom društvu, ne samo među braniteljskom populacijom i među ostalim društvom, tada nema nikakvog napretka za hrvatsku budućnost. Neki su, nažalost, ostali zarobljeni u svojim ideologijama iz prošlosti i to je najveći teret hrvatskog društva. Gospodine Glogoši, vi zapravo ono ufino, ali što bi mi rekli dole Danovac, ga spustite. Bili ste sada na odboru za veterane, ratne veterane u Saboru. To je bitan odbor. Mi znamo da je uspostavljen pododbor koji se treba upravo, koji treba raditi na ovom objedinjenom zakonu. Bilo je interesantno, između ostalog, da ste upozorili ljude u Saboru da ne upotrebljavaju više izraz region ili regija. To ste onako ufino, niko nije očekivao, ste ga dobro, ajmo reći tako, zapaprili. Što vas je motiviralo? Mislim, nije baš da puno slušam regije ili region u Saboru, ali ipak ste to rekli. Da, nažalost, naši političari, počnemo od potpredsjednice vlade, gospođe Pusić, pa evo vidjeli smo i tada na odbor do samih saborskih zastupnica i zastupnika, do zamjenice Predraga Matića koja je upotrebljavala tu riječ.
Neke stvari moramo početi otvoreno javno govoriti. Više se ne možemo na ovakav način ponašati kao što se do sada ponašalo. To sam rekao i na odbor. Javno treba reći tko od koga štiti ovoj državi. Vidjeli ste i saborskog zastupnika koji je rekao kada smo postavili pitanje zakona o pravima hrvatskih branitelja da postane ustavni zakon. On je na to odgovorio da se Ustav može samo zaštititi ona populacija koja je ugrožena. Mi si postavljamo pitanje... I rekao da su to manjine. I rekao manjine da su to manjine. Manjine koje su ugrožene. Tada, 2001. godine, kao i danas, postavljamo se pitanje koja je to manjina, nacionalna manjina, bila ugrožena u Republici Hrvatskoj. I otvoreno treba reći, nijedna nacionalna manjina ni tada nije bila ugrožena, nije ni danas ugrožena. Ali jesu pojedinci iz jedne nacionalne manjine koje su sudjelovali u agresiji na Republiku Hrvatsku i osnovni cilj tog zakona je bio, ustavnog zakona, ponavljam, da se zaštiti ta manjina iz te jedne nacionalne manjine koja je sudjelovala u agresiji na Republiku Hrvatsku i da im se izravno omogući da sudjeluju u vlasti i odlučuju. Vi ste, gospodine Glogoški, zapravo na istom tom mjestu, dakle, za vrijeme samog odbora, zatražili, ako već postoji javno objavljen spisak hrvatskih branitelja, zašto se javno ne izradi i spisak onih koji su imenom i prezimenom sudjelovali u agresiji na Republiku Hrvatsku, nešto su doslovno ono, svi skočili iz stolice kao da ste rekli nešto što je izrazito bogohulno. Da, i taj dio. Ali ovaj dio kada je saborski zastupnik rekao da samo za ugrožene, tada sam mu odgovorio da možda on nije ugrožen kao saborski zastupnik, niti sam ja koji sam u invalidskoj mirovini. Ali mnogobrojni branitelji koji su nezaposleni bez primanja, oni su sigurno ugroženi, treba razmišljati o njima. A u ovom dijelu kada je u pitanju objava, znači registra oni koji su sudjelovali u agresiji na Republiku Hrvatsku, sve kreće od tih izmjena i dopuna zakona i donošenja novih zakona u posljednje 3 godine, pa tako i zakona o zlostavljanju silovanima u Domovinskom ratu, gdje vidimo da u jednom članku zakona stoji da prava iz ovog zakona neće moći koristiti oni koji su sudjelovali u vojnim, paravojnim postrojbama ili bili pomagači agresora u Domovinskom ratu. Na koji način ćemo mi znati da li je neko sudjelovao u vojnim, paravojnim postrojbama ili bio pomagač ako nemamo registar tih osoba? I to je ono što smo tražili. Vidjeli ste reakciju gospodina Franka Vidovića koji je rekao nećemo sad raditi popis građana, oni su abolirani. Zašto se radio popis građana hrvatskih branitelja i koji je javno objavljen? I rekao sam tada vrijeme da počnemo otvoreno govoriti o tome koga vi štitite u stvari. Na marginu ovog društva gurate one koji su stvarali hrvatsku domovinu, koji su dali život, bili spremni dati svoj život za domovinu, a istovremeno uzdižete i dajete prava onima koji su sudjelovali u agresiji na Republiku Hrvatsku. Gospodine Glogoški, puno se kalkulira o tome je li postoji politika koja stoji iza ljudi, iza branitelja u Savskoj 66. Jeste li vi eksponent HDZ-a? Je li iza vas stoji HDZ-a politika? I danas, sutra, ako bi HDZ pobjedio na izborima, biste li ostali i dalje u Savskoj ili biste se povukli iz Savske? Nikada nisam bio član te stranke, niti sam podupirao tu stranku. Bio sam član jedne druge stranke prije nego što sam bio izabran za predsjednika udruge 100%, od tada nisam politički aktivan. I mislim da ne samo ja, već svi ljudi koji dolaze u Savskoj, hrvatski branitelji, imaju svoju obitelj, imaju svoju glavu, mogu razmišljati svojom glavom. Samo nametanje da iza nas stoji politika, taj kreće tada kada nemate argumente više. Sjetimo se samo da su šatori oni branitelji koji su i članovi SDP-a, i HDZ-a, i HDSSB-a, i HNS-a, i svih političkih stranaka. Zar mislite stvarno da bi oni dalje bili u šatoru, da jedna politička opcija stoji za branitelja u Savskoj? Koji je zapravo to ključni trenutak kada bi rekli, evo sad je gotovo sa Savskom 66, vrijeme da se povučemo? Mi smo rekli, smjena ova troje ljudi, objedinjavanje svih prava i za Ustavni zakon o pravima hrvatskih branitelja. Onog trenutka, znači kada budemo imali jamstvo bilo koga, bilo vladajućih sada ili opozicije, svi njih što mi očekujemo u konačnici da se u Hrvatskom saboru počne raspravljati o hrvatskim braniteljima na način da svi imaju jedan stav, tada ćemo otići iz Savske. Gospodine Glogoški, je li vas rijeđa kad, evo, ja čitam u medijima, kada vas nazivaju šatorčije? Kakav je to izraz? Pa gledajte, kad znamo od koga dolaze takvi nazivi, onda nam sve je jasno. Oni koji su stvarno kulturni za dijalog, mi ne tražimo od medija da pišu pozitivno o nama. Mi samo govorimo da pišu ono što je istina. A istina je da smo mi već 200 dana
u Savskoj, u Šatoru, i vidjeli ste različite interpretacije različitih medija, i to je jasan pokazatelj da nešto ne valja u društvu i kada su mediji u pitanju. Da, pogotovo je bilo neugodno kada su vas napadali vezano za kuću i korištenje kuće koja je bila u Sesvetama. To mislim da na osobnoj razini nije bilo lijepo, bez obzira. Pa ne samo to, već i kada je Predrag Matić iznosio i moja primanja, što da. Nije točno, tu se razlio nekoliko stavki, nije samo u pitanju mirovina, sad je ispalo, vidjeli ste u medijima da je moja mirovina 25.000 kuna. Da. A za kuću moram reći da, mi smo je koristili. To je kuća koja je stavljena na raspolaganje 100% hrvatskim ratnim vojnim invalidima za potrebe liječenja i pregleda u Zagrebu. Ali vašim gledateljima i svima koji gledaju, nikada nijedan zahtjev nije podnesen za korištenje te kuće od bilo kojeg 100% invalida od kad su branitelji u Savskoj. Tako da mi nismo nikoga onemogućili da boravi u toj kući. Da je netko podnio zahtjev, on bi boravio u toj kući, a mi smo donijeli odluku na osnovi vremena koje je bilo, znači da je bolje da ti ljudi prispavaju obave one osnovne potrebe koje jesu u toj kući. Znamo da je to u Šatoru nemoguće. Gospodine Glogoški, spomenuli ste antiprosvjednike. Koji su to ljudi koji su zapravo takozvani antiprosvjednici? U jednom trenutku mislim da je neko od vas, možda i vi ste prokomentirali, da zapravo tim ljudima vidjeti da njih more slični problemi kao i vas. Ali na neki način postavljeni su s druge strane, kao vaša suprotnost, kao još jedna podjela. Pa ono što treba naglasiti da ti ljudi nisu govorili o svojim problemima, za razliku od branitelja koji su krenuli govoriti o svojim problemima. Ti ljudi su prije svega govorili o tome zašto su oni protiv hrvatskih branitelja koji su u Savskoj. A tek onda negdje nakon drugog, ne znam, ili trećeg prosvjeda su se posvetili onima koji imaju stvarnih problema u državi. Naravno, u svemu tome, hrvatski branitelji su ti koji su im omogućili da prosvjeduju. Da prosvjeduju čak i protiv hrvatskih branitelja, što negdje u svijetu nećete vidjeti da neka populacija svoje državi prosvjeduje protiv ratnih veterana. I nazivati hrvatske branitelje fašistima, nazivati nacionalistima, one ljude koji su štitili hrvatski narod, hrvatsku državu, Ustav Republike Hrvatske, je dovoljan pokazatelj o kojim se ljudima radi. Gospodine Glogoški, u kom pravcu ide Hrvatska? Jeste li zadovoljni u kom pravcu ide i što mislite bi trebalo napraviti da te pravac bude dobar pravac? Pa sigurno da ne. Poseban naglasak stavljamo da odgovornost za ovu situaciju u državi imaju sve vlade od 95. godine. Neovisno tome koja je bila. Njihova odgovornost i na svima. Znači, nikoga ne abolira? Ne, nikoga. Apsolutno. Gledajte, ratno profiterstvo, privatizacijska pljačka, nitko do sada nije odgovarao. I ne može nam nitko sada reći da odgovornost za to nemaju te vlade koje su bile u tom vremenu. Mislimo čak što više da su određeni štitili te pojedince koji su sudjelovali u tome. Zato danas nemamo nikoga osuđenih za to, a pokušao se branitelji prikazati kao da su oni problem, kao da su oni paraziti ovog društva koje troše novac iz proračuna. Istovremeno imamo situaciju da nam ratni zločinci šetaju po Hrvatskoj. Pravosuđe je tako u Hrvatskoj kako je i očito je da je vrijeme da se neke promjene moraju napraviti. Što tražimo? Tražimo odgovornost političara. Prije svega odgovornost prema narodu i državi. Ne samo da odrade svoj mandat u 4 godine, pa kako bude ili njima ili drugima u idućem mandatu. To je ono što tražimo. Eto ga, za sam kraj, znam da se borite do kraja, da ćete ostati u Savskoj do kraja. Ako se nešto promijeni, znam da ljetujete i da najviše volite ljetovati u Dalmaciji. To je ovako sad malo ležernije. Pa nije stvar ljetovanja u Dalmaciji, ja inače imam... Ali rekli ste mi da volite ljetovati. Pa volim otići u Dalmaciju, ali ne baš po onim velikim vrućinama zbog zdravstvenih problema koje imam. A sve jedno Dalmacija onako u srcu, bez obzira Slavonija... Dalmacija vuče mentalitet ljudi, Slavonija. Hoće reći, to je jedna poveznica. Otac mi je iz Zagorja, mama mi je iz Dalmatinskog zaleđa, ja iz Slavonije. To je jedna poveznica koja nas veže, samo zajedno. Dobro ste se kombinirali. Samo zajedništvo možemo naprijediti. Tako, samo zajedništvo. Šta drugo reći, bio mi inspirativan razgovor s vama, kao i svaki susret. Ja vam želim puno zdravlja, prije svega. Zdravlje je najbitnije. Dakle, zdravlje svi moramo čuvati. I naravno, želim vam puno sreće i ustrajnosti u svemu onome što ste i do sad radili. Hvala vam lijepo. Hvala lijepo još jedan po nagostovanju. I naravno, Sveti Duje, čestitamo zajedno Svetoga Duju, našega patrona Splitskoga. Tako je, to je baš onako naše Splitsko. Poštovani gledatelji, gledajte Đuru Glogošku, gledajte još jedno izdanje Aktualne Hrvatske, gledajte nas idućeg četvrtka, do tada lijep pozdrav, do gledanja i ostanite uz program Televizije Jadran.